Dobar dan svima. Danas ćemo objasniti vrlo kratko i na jednostavnom primjeru kako možemo izraditi animaciju. U tutorialu ćemo koristiti GIMP, koristit ćemo KDN Live video editor. Zbog jednostavnosti već sam pripremio u GIMP-u sav materijal, dakle imamo background ili pozadinu koja mora biti prozirna. Zatim nakon toga imamo pozadinu koja je iscrtana onako kako mi želimo. Također imamo hod 1 i sloj hod 2. To su dva sloja koja ćemo uključivati kako budemo eksportirali ili izvezli sliku koju trebamo. Na koji način radimo? Tako da aktiviramo onaj sloj koji nam treba za izvoz. Dakle, ovdje je pozadina i idemo na File i Export As i dobit ćemo dijaloški prozor gdje ćemo odrediti kako će se zvati datoteka i gdje ćemo je izvesti ili eksportirati. Kad smo završili sa pozadinom, idemo hod 1, gdje vidimo da je zbog prozirnosti čovječuljak koji je u jednoj poziciji, zbog jednostavnosti, vrlo jednostavno nacrtan. Njega ćemo izvesti, nakon toga ćemo nacrtati sloj hod 2, koji je, opet kažem, jednostavan i izvešćemo. Kad smo završili sve to što smo trebali, imamo u mapi gdje smo pohranili sve to, imamo znači hodanje XCF, to jest sam GIMP-ov uradak, to jest datoteka, i imamo eksportirane 3 slike. Zatvorimo GIMP jer nam on ne treba, obavili smo sve što smo trebali i imamo datoteke koje smo zapravo, kad smo otvorili KDN Live ili KDN Live, imamo datoteke osim datoteke GIMP-a, znači 3 datoteke smo importirali jednostavno drag and drop, importirali u radni prostor ili onaj project bin. Nakon toga možemo raditi. Na koji način? Tako da vidimo da su vidljive trake ili u timelineu imamo trake. Mi ćemo koristiti za pozadinu traku V1, možemo ga i preimenovati. Znači V1 i video 2 ili V2 na način da uzmemo pozadinu i ubacimo pozadinu u donji sloj ili donju traku. Dobili smo pozadinu i sada po želji moramo uzeti hodanje čovjek 1 i hodanje čovjek 2. Jedna vrlo važna napomena, kad eksportirate morate imati znači PNG koji podržava prozirnost i to je zapravo najjednostavniji način kako ćete moći raditi animacije bez tih efekata kao što je green screen, blue screen i slično. Dakle, kad smo to obavili, uzmemo poziciju čovjek 1 i postavimo je na mjesto. Ako pokrenemo, evo ga, ako pokrenemo vidimo da je pozadina ta koju smo nacrtali i vidimo da je čovjek u svojoj prvoj poziciji zbog toga jer je njegova pozadina u originalnom failu ili datoteci prozirna, onda je on vidljiv samo u obrisima ili konturama koje smo htjeli. Kako ćemo, kao što smo vidjeli, kako ćemo skratiti ovo trajanje? Kliknemo na sloj ili na video 2 i odredimo edit duration i izbrišemo ovu jedinicu, stavimo 0 i postavimo, recimo, ovdje ćemo staviti 1 ili možemo 2, idemo probati. 1 je prilično malo, evo ga, tu je. Ukoliko želimo povećati ili smanjiti, naravno, trajanje, možemo razvući trajanje do željene pozicije.
Sad uzmemo čovjeka 2, drugu sliku, postavimo tu, opet ćemo desnim klikom odredit ćemo trajanje i onda ćemo nakon toga izmjenjivati. Edit, ovdje stavljamo 0 i ovdje smo rekli da ćemo staviti 1. Možemo i 2, pa će nam biti jednostavnije selektirati i razvući. Sada imamo dvije pozicije, ukoliko pokrenemo, vidimo da se mijenja pozicija čovjeka. Što radimo? Možemo kopirati, selektirati prvu sliku, prvi frame, koji je predugačak, naravno zbog hodanja bi trebao biti kraći, ali to ćete vi podesiti sami. Ctrl-C, ubacimo sa Ctrl-V tu prvu sliku, selektiramo drugu sliku, Ctrl-C, ubacimo na mjesto gdje trebamo Ctrl-V i ako sada pogledamo unazad, vidimo da imamo već nekakav hod ovdje, namjerno usporeno, vi ćete, kažem, to ubrzati. To je bilo sve, vrlo kratko i kada završite kompoziciju koju želite, kad dobijete taj hod, onda ćete renderirati ili stvoriti video koji želite u MP4 formatu. Napomena je naravno ta, ukoliko se čovjek kreće, onda bi on trebao početi iz ove pozicije i morali bi ga kretati, morali bi ga pomicati unutar tog frame-a u desno. Što se tiče same pozadine, ona bi zapravo trebala ići u lijevo da se dobije taj efekt i sunce možda kratko. Uglavnom ima se tu dosta posla za obaviti kako bi animacija bila što bolja. Hvala na pažnji. Ovo je bio vrlo kratak video o tome kako možemo stvoriti animaciju pomoću KDN Live-a i uporabom alata za crtanje ili za obradu fotografija GIMP. Oba alata su potpuno besplatna.